U pulskom mjesnom odboru Šijana jučer je održana tematska sjednica na temu odvodnje i čistoće. Građanima su pojedinosti o projektima gradskih komunalnih tvrtki predstavili direktori Herkulanee i Pragrandea, Robi Fuart i Kristijan Benčić. Bilo je riječi o projektima koje uskoro kreću sa realizacijom. Jedan od njih je Veli vrh Šijana koji podrazumijeva izgradnju 8,5 km mreže sanitarne odvodnje te tri crpne stanice. U samoj Šijani će se izgraditi 1355 metara kolektora i to u ulicama Labinska, Benčićeva, Industrijska te ulici Svetog Jurija. Ukupna vrijednost projekta je veća od 4,6 milijuna eura, od čega su čak 3,8 milijuna eura europska sredstva, točnije iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Znači, krajem godine je potpisan ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava. U siječnu mjesecu smo objavili natječajnu dokumentaciju za radove, nadzor i upravljanje i u tijeku je evaluacija ponuda, očekujemo donošenje odluke o odabiru do kraja mjeseca i ako ne bude nekakvih žalbi i nekakvih dodatnih problema, plan je potpisati ugovor tokom travnja mjeseca i onda s izvođačem dogovoriti početak radova. Što se Herkulanee tiče, ovo gradsko komunalno poduzeće nastavlja sa ugradnjom polupodzemnih kontejnera u gradu, s tim da će u njihovoj primjeni doći do nekih izmjena. Na polupodzemnim kontejnerima ćemo zaključati i plastiku i papir i ostale posude, sa istom karticom će se otvarati. Dakle, to je samo da se vidi ono da korisnici koriste i ostale frakcije. Druge frakcije dalje se neće naplaćivati i niti imaju mogućnost mjerenja, posuda se otvori i unutra se obacuje. Ali radi nekakve kontrole, radi ovih trećih koji dolaze pa možda trpaju ovaj otpad koji nije za tu primjeren, da bi mi uopće mogli pratiti i čistoću tog otpada koji je, na primjer, plastika, ako njoj nije plastika, onda je to problem, onda mi ne možemo to plasirati, stavljate sve u isti kamion i tako, ali zapravo u plastici mora biti plastika da bi išlo u plastiku, u papiru mora biti papir da bi išlo u papir. Ako neko istrese pola kubika smeća unutra, onda to više ne ide u papir. Herkulanea će na proljeće ili jesen nastaviti s akcijama prikupljanja glomaznog otpada po mjesnim odborima. Fuart je građane još jednom podsjetio da bilo kada mogu nazvati Herkulaneu i izravno dogovoriti odvoz glomaznog otpada. Postoji treća varijanta, a to je da građani sami odvezu otpad na reciklažno dvorište, poručuje Robi Fuart.